Weil dann, noch heute ist ja ein Raum. A sada, kako to oprimjeriti, gotovo na svakoj stranici nalazi se primjer nečega od ove tri stvari koje sam rekao. Sam početak koji je Adriana spomenula, odvođenje u logor jedne male žene, a to je Nikolina žena, recimo žena glavnoga lika. Ovaj roman je djelomično autobiografski. Ona nas i jezično uvlači u te svijetove gdje su se doticali ti ajmo reći, pripadnici različitih naroda, ali stvar je u tome što se oni ne dotiču kao pripadnici različitih naroda, nego kao ljudi. No, ono, moj Nikola, nisam ja, nego je Nikola moj dom, koji je bio brijač za vrijeme talijanske okupacije Bakra, je meni ostavio jedan rukovnik Brodokomerca, kojem je rukom pisao da se ne pozabi ostavio, i dokumentirao je iz te neke perspektive njegove priče, dakle tih malih povijesti, potpuno desideologiziranih, kroz što je on prolazio, između ostalog i za vrijeme rata. Upustili pse da ju živo rastrgaju, Nadine su se slike mogle naći na stranicama magazina i časopisa, dnevnih novina i plakata diljem krajevine SHS. Nakon što se proslavila kao sopranistica u kazališnom zboru, započela je samostalnu karijeru uz neimenovani prateći sastav. Njezin glas i pojava bili su dostatni da zasjedne sve koji su bilo kojim glasbolom pratili njezino pjevanje. Na mjesto kod njegova baka nikad nije pričana, je sada broj jedan turistička atrakcija, ali vjerojatno turistička atrakcija samo za to mjesto. Kako početi priču? Pa mogu početi priču sa jednom činjenicom. Ja ne znam kad sam prvi puta čuo za Konas i kad sam prvi puta u životu čuo za logo Konas. Ali znam 100% da je Konas, prije nego što je postao za mene logo, bio stacione di servizio na Serenissimi. Dakle, ono, jedna od tih stanica, velikih benzinskih pumpi, velikih, dakle, restoran koji je negdje blizu Palmanove.